u potpunosti uklopljena s prirodom i dok ne uđete u njezin svijet, gotovo nevidljiva. Upravo takva je Akvatika, jedan od impresivnijih arhitektonskih projekata realiziranih u Hrvatskoj u posljednje vrijeme. Ideja za oblik akvarija, gledanog iz zraka, inspirirana je starom gradskom jezgrom grada Karlovca. Zvijezda, bedemi, bastioni, zelenilo i aleje koje se nalaze u centru grada. U središtu akvarija i muzeja Rijeka nalazi se trg s ulaznim prostorom, suvenirnicom, kafebarom, čitaonicom i uredima. A nakon početne zadivljenosti vanjskom arhitekturom, vodimo vas u unutrašnjost ovog jedinstvenog projekta arhitektonskog studija 3LHD. Postava akvarija prati tok jedne tipične krške rijeke i predstavlja ga kroz 25 akvarija na čak 3000 metara kvadratnih površine. Svoj novi dom u ovom je prostoru našlo 5000 jedinki. Zastupljeno je tu 100 vrsta riba, među kojima i 40 endemskih. Svojim postavom Akvatika slavi raznolikost hrvatskih rijeka i jezera, te daje svoj doprinos u očuvanju prirodnih bogatstava domovine, jer će svojim posjetiteljima na kreativan i edukativan način predstaviti važnost očuvanja života koji se skriva ispod površina rijeka. Akvatika je koštala gotovo 36,7 milijuna kuna. Gotovo 99% vrijednosti projekta, čak 36,2 milijuna kuna, sufinanciran je bespovratnim sredstvima iz strukturnih fondova Europske unije, i to iz Fonda za regionalni razvoj. Projekt je baziran na energetskoj učinkovitosti, očuvanju energije i maksimalnom očuvanju svih resursa. U uređenju krovišta i okoliša korištena je autohtona vegetacija. Cilj takvog oblikovanja akvarija bio je afirmiranje šetnice uz rijeku Koranu te stvaranje novog mjesta susreta u gradu Karlovcu. Prva mu je namjena edukativni turizam, mjesto gdje će puno naučiti učenici, studenti, hobisti i znanstvenici. A u Karlovcu su uvjereni da im je upravo Akvatika pravi adut za privlačenje turista. S obzirom na gužvu koja je vladala prvog vikenda nakon otvaranja, vjerujemo da su s pravom optimistični. Hrvatska prostorno nije velika zemlja, zato smatramo da se svakom isplati putovati do Karlovca, kako bi i uživo uživali u ovom, za sada jedinom slatkovodnom akvariju u Hrvatskoj.